Ljudi, samo obratite pažnju na ove prejake megaboksove koji su se vratili. Znači, pravi megaboksovi su tu i ovaj video mora da dođe do 5000 lajkova. Znači, 5000 lajkova idemo na ovo video, jel tako Impe? Halo? Jes, lajkam si, bitan si ljudi. Tako je, slušajte ljudi, vi mi dole u komentarima ovog videa napišite šta ste dobili iz megaboksa. Znači, halo, ako je možda bio neki brawler, napišite dobio sam brawlera. Ako je, na primjer, bio neki skin, dobio sam skin, tako dalje i tako bolje. Uglavnom Impe, znači slušaj, mi ćemo prvo sad odigramo jednu čisto reda radi da se ono malo zagrijemo. Razumiješ šta ćemo da igramo? Ja spreman, ja spreman. E, inače ljudi, imamo ovaj mirror mod, imamo drum roll, znači ne znam, igrali smo mirror, ali drum nismo. Znači, to uglavnom mora se igrat solo. Hoćeš ti da odigraš da vidiš o čemu se radi, pa ćemo onda... Pa ajde, može, jel možeš ti livat? Ajde ti liva, ja ću odigrat. E sad Impe, de me reci, slušaj. Gledam. Pa, molim, aha, čekaj Impe, što? Aaaa, moram, znači, da promijenim. Prvo da stavim showdown solo, pa onda da igram ovaj kao drum, jel tako? Moraš ići lead team, bratom. A, pa ja imao smisla, dobro si, moja greška ljudi, moja greška, dobro. Uzeo, jel, Impe, halo, uzeo sam ovog majmuna, onog sefa, onaj sef, onaj, kako zove on, grip. I šta je sad ovo? Ali nije bitno. Uuu, gledaj ovo, brate, znači svi idemo, znači ovim redoslijedima, jel? Redoslijedom ideš, ubiješ nikad dobijaš novog broja. Slušaj, igram prvo sa Coltom. Pa šta je ovo, vidi ovo, sad sam Mortis, jao ljudi moji. Pa čekaj, ovo je kao warm up, onaj u CS-u. To je to, jel tako? Nije warm up. Arm race, jeste, pa to sam te ja govorio, baš zanimljiva stvar. To je bomba. Ajde vam da probamo. Molim te. Ubijaj ljude što ne, pa šta radi? Šuti bala, ne ubijam. Impe. Joj, dobro je, kako sam ovo preživio, ne znam, nisam, kako sam uspio nekog da ubijem s Mortisom, ljudi, nikad ne igram s Mortisom, tako da nemojte me prozivati. Eto, poginuo sam Impe. Eto, gotovo. Halo, help. Help, gotovo, vidi, bacam bombu tam na sebe Impe. Ej, budale. Poginuo sam Impe, to je to, dobro, daleko sam doguro. Pa šta hoćeš, pa mogu sam buraz, ali nisam, razumiješ šta da radim, iskreno, zanimljivo, opet nastavljam. O, budale. Nije, ja mislim već kraj, pa to mi je, pa ja da sam znao da imam ovoliko života, pa ja bi dosta završio ovo sve, razumiješ. Odi vam, vidi ovog Dynamajka, odi vam, dođi balan, Dynamajče. A normalno mog, bože drag, ljubim L3, brate, ovo je prevara 100%. Pa samo da dobijem L3 L Spike-a. Znači, vidi ovo, ne obiga ti. Šuti, molim te, buraz, vidio sam. Vidi ovo, Impe, obraći sad pažnju se desno. Pa ja ne mogu da vjerujem, gotov sam ja ovo. A, jel moguće da nisi ovdje? A daj, brate, baje, vidi ovo, molim te. Znači, ovo je namještajka bila neviđena. Neviđenih razmjera. Najgori Dynamajkovic nikad gledali u životu, ali nema veze. 100%, dobro je, ba majmune, deti, navijaj malo za mene. To, bože. Odi vamo. Sad si Spajkić, jel de? Da. Ja sam ubio i ovog drugog lika, izgleda da jesam. Op, odi vam da ubijem ovo. Odmah postoji, joj, kako me ovaj Spike ubi. Odmah, znači, instant se postaje, dobro, to je bitno. I jo, brate moj, ja dok se spomnim, mogli si završiti. Dobro, vidi Impe, došao sam do pola. U ovom liku je ostao jedan takedown, tako da... Ja moram da spazimo. Nećeš ti tu pobjediti najvjerojatnije. Ja sam prvo odmah pobjedio, sam da znaš. Vidi ovo kako mi ukraje da je kill league. Ajde, ubi ga. Vidi ovo, bolan, kradu mi ljudi kilove Impe. Pa kradu mi ljudi kilove, pa braćo. Pa nemoj ovo Impe. Pa znaš šta sad znači ovo. Pa znaj, jel ti, kako, šta znači? Ne otvaramo megabox. Pa normalno idemo, ljudi moji, slušaj, Impe, čekaj, ja sam mislio ti si rekao otvaramo, znači da ipak ne otvaramo, a? Ne znam, tvoje, kako ti god doćeš, tvoja pravila. Ma ljudi, ajde, otvorit ćemo, znači slušaj, evo, slušaj, prvo ćemo da krenimo sa ovim free megaboxom, a vi ljudi moji, ako baš onako iskidate sa komentarima, ja ću možda kupiti ovih 10 ili 20, razumijete, megaboxova, tako da bit će ovo zanimljivo. Može, ajde, idemo Impe prvo sa free megaboxom, da vidimo, molim te nešto da bude dobro. Znači, evo ga ljudi, posle, Impe, ja ovo otvaram posle 5 godina, znači pravi originalni megabox. Čovječe, jaba, tačno je. Šta je ba ovo Impe? 4 stvari u megabox, halo? Dobio 85 blingova, 1 gem dobio, 75 coinsa, halo, 31 power poena, i XP doubler, šta je ovo ba Impe? 5 stvari do duše sam dobio, ha? To ti je bio onaj brawl box. Ja. Dobro, ne znam šta vam rekao ljudi, iskreno, ali dobro, nije to sve. Znači, bit će još u toku ovog videa, ovih mega boksova, to definitivno. Ajde sad ti mene invajtuj me. Ajde, invajtam te. Hoćeš li danas? Ajde, tu sam, evo čekam da me invajtuješ. E, to, accept. E sad slušaj, ajde da igramo mirror mod. Znači ono mirror, bukvalno, znači ljudi sad ćete da vidite o čemu se ovdje radi. Ajde ti ready, evo ja sam ready. Šta misliš koji će problem biti? Ja kontam Spike. Rico. Colt, pa što Colt tim? Pa što Colt makit? Pa nemoj mi Colta, ja ne znam, bolam puca s njim. Aj ne vezi, probat ćemo im te, full fokus poraz. Slušaj, kad sam ja igrao, ne znam šta je bilo. Šta ne znam, kako bolam ne znaš? Aaa, ja se izgubio, ne znam koji sam ja. Kako se izgubio, bolam vidiš da, eto ljudi, s kim ja igram, jeste vidjeli ovo? Dobro, ajde. Full fokus, slušaj, sam napadaj tamo onaj sef njihov, bravo. 4% smo skinuli, ajde imaš ljultu, mravo doktore, to je to, ma to je to, mi vinamo ovdje, znaš te vi vinate impe, nemoj mene računati ovdje igram, vidi ovo kako sam zaginuo od lika, ne mogu da vjerujem braćo, bravo, ajde skini ovi 63 i to je to da pobjedi, ne mogu ja impe, ne znam igrat s ovim, vidi ovo impe, a znaćeš, a buraz, znaš šta je problem, ja nišanim ko bajegi, razumiješ, ali džaba ja nišanim. Džaba ja nišanim, buraz, ja njih ostavim da su low HP, ali zaginim, razumiješ, to je problem. Bravo, brante. Jao ljudi, ma izvinite, molim vas, znači moram sad potruditi, barem da napravim 2-3 kila, razumiješ, malo da se popravim. I moram češće igrati sa Coltom, buraz. Ma da, 2 kila odmah, gledaj ulte impe. Gledaj ovo, buraz. To je to, mrtvi su, nema od njih ništa. Bješ sad sa strana malo. Moraš se samo kretati što više sa Coltom, vidi mene, bravo, to je to. Lagani, je sad impe, slušaj, da ti ja kažem nešto. Znači, odigrat ćemo još jednu, znači moramo pobijeti, razumiješ, kako bi ja otvorio možda sljedeći megabox, tako da znaš. Jasno. E sad ljudi moji, ajmo lagano, ti možeš da, pa šta hoćeš, eto ti biraj. Ja da biram. Ajmo nokautit. Nokaut, ajde da ja onda uzmem možda Fenga. Znači ja ću uzeti Fenga, a ti uzmi koga hoćeš. Dobro, ja ću uzeti. Paz, igramo znači s malo jačim ovim sad najmora. Aj, može, znači evo ga Feng ljudi moji, zaslužili smo realno. Znači jedna partija, jedna ali vrijedna, koju moramo baš da pokidamo i da pobjedimo. E sad i ti i ja imamo dosta trofeja sa ovim čudima. Znači sa problemima, tako da moramo da se fokusiramo. Mačka. Iskreno, brate, u velikim smo problemima, ali imamo i mi Piper. Tako da ako je naša Piper igra malo bolje, mi smo GG, razumiješ? Mačka ako priđe blizu, ona bez ulte meni ne može lično ništa. Evo je, impe. Ajmo mačku, alo. Mi imamo mačka, impe iza. Rikver! Pa Rikver! Što me nerviraš, brate mili? Pa šuti, pusti mene da igram kako ja hoću. Eto sad ja kriv. Aj marš majmune, jedan majmunski. Ajde Piper, bravo Piper. Čuti, izvijela te rečem, evo vidi da Piper izgleda. Ajde marš, odabij. Ne može Piper ovdje ništa. Jasno, Piper je kriva. Piper je kriva što smo nazvali. Ti šta mi govoriš, evo ovo. Pa nisam ja kriv što ti ne znaš igraba. Pa čujete ovaj low HP, one hit bio i preživ, razumiješ? Čekaj ih ovdje, od vam. Od vam, buraz. Ajde sad. Pa ne mogu ja, ti si na drugoj strani, brate. Brate mi. Ti si na drugoj strani. Ništa od ovog, ovu smo izgubili, šta da se radi. Vidi ovo, pa daj, hoće li Piper helpat? Pa stvarno im je problem do Piper. Stvarno je problem. Stvarno je problem, gledaj majke šta radi, znači ja ne vjerujem. Možemo odmah novo odigrati ili šta? Ajmo odmah. Jo, impe, halo, gubimo trofeja, ozbiljne sa ovim. Nema veze, play again samo. Pa što, pa joj, kud baš knockout. Neka, sad ćete da vidiš. Pa to mi rec, nemaju mačku, to je bitno. Ajde, to je bitno, nemaju, ali imaju Leona. Ali imaju Angela, lagano ću Angela, ništa s tim. Misliš? Buraz, Angelo, Angelo... Nemoj mi tu u putanju ući da ne bi me ovdje... Kako bolam putanju, jes normalno? Pa gdje ću impe, ne mogu ja, ne ima ovo 16 prolaza, buraz. Joj, Angelo je low HP. Evo ovdje bi trebao ja sačkat neko. Angelo je low HP. Odvam, sam da ga pogodim. Molim, impe! Leon me ubio, brate, imao ult. Jel je imao ono za nevidljivost, ja ne znam, ne kontam kako. Opet Piper impe. Pa mi igramo sa istom Piper, pa da li ti normalan čovjek? Nije ista Piper. Nije ista, jel druga? Nema veze, sad imam ultu, brate. Imaš ultu, ali buraz ja nemam ništa. Ja nisam Leona skonto, znači ljudi. Moram sad vrati ovo malo, vidi ovo. Au, brate mili. Hop, sam polako. Evo, gadget sam iskoristio jedan. Ajde vamo, dojste da vas pogodim. O, Piper naša već zaginula impe. Alo, i ja sam već poginuo možda. Šta ti uradi, majke moja? Evo se, dobro je, dobro je. Bomba. Sam polako. I čekamo Leona da nam priđe i onda idemo na fight, može? Op, Angelo je tu, pazi se. A ne, pa poginuo Leon, ja tek sad skontom. Super, super, odo ja gore. Pa kako ti nisi skontom, majmune? Nisam. I jao, mene ako pogodi, ja sam poginuo im. Op, dobro, i jao, ja mogu. Ajde, Šone, pa moraš mi doći ovamo. Evo me, evo. Moramo zajedno, aj je buraz, moj ne mogu da bježi. Brate, nije do mene, što da radim? Ne znam gdje bježiš, eto. Što ja znam, buraz, vidim vam, razumijer. Ajde, ubij ga. Šuti. Au. Au. Au, impe, halo! Bježi, čekaj, samo... I jao. Gotov si. Gotovo, ne vezi. Bože moj, šta da se radi, nećemo više nikad knockout igrati. Halo, majmune, pa ti svi, buraz! A Šone, brate, slušaj me, da smo obojica nalik počnu... Impe, udbi drugog majmuna, udbi, mijenja igru, mijenja knockout, konjino. Ja ljudima, ja ne mogu da vjerujem, uvijek i njemu nekog kriv. Znači, prdi džaba, razumije? Ali bi ti da priznaš, ja bi stao, ne bi ništa više rekao, priznaj! Neću, kad nisam ja kriv, ti skriv, razumiješ? Ona tebe pogodila, ti iskoristio nevidljivost i ona te pogodila, taš ti on te pogodio. Halo, tišina, nemoj da shvatam, udar se nogom u glavu, šut, lajkujte video, ljudi. Što me briga, halo, šutim, znači idemo dalje, ljudi, lagano. Znači vidjeli se stvarno loše ovo odradio Impe, totalno, ali vidite i sami braćno, znači stvarno ja ne znam šta ti je dano. Evo ti iskri buraz 99,60%. Ma nema govora. Molim, dobro, ajmo lagano, idemo. Vidi, jedno je sigurno Impe, ovdje da budemo barem drugi, dobro, a možemo biti prvi ako idemo sve ove kutije, jel de? Eno idole još jedne. Čuj, zbog tebe, eto, vidite li vi ljudi. Ne bi on priznao da ne zna da je kriv, vidite i sami. Impe, halo, nemoj sad poginiti, reći yes, Šone. Ubio sam odmah like. A normalno da si ubio kad imaš ulto, razumiješ, ti izdosadan, znači ti izdosadan s tom ultom životom. Halo, ma majmune, pomigramo u tim, što mi svađamo? Da pobijemo materi, šuca, čekaj ovdje. Gdje su ljudi, šta je ovo? Evo i dole Impe, dole desno, ja ih čekam ovdje buraz, oni moraju doći. Mada imamo dosta gemova, ja još nikog nisam pogodio. Nisam nikog udario, bukvalno. Ja? Evo ga Leon, buraz. Aj, ubij ga. Pa ne mogu ga ubiti, brate. Poginću. Tako i treba. Bravo. Brate moj, poginuo sam. Eto, 10 gemova ode. Pa normalno, šta ti radiš? Ja trekuo 10 ljudi. Vidi ovo. Ništa sam skiraj, mrtav. Ništa sam skiraj, ljudi, očigledno nam ne ide s ovim jačim brawlerima. Znači, mijenjaj brawlere. Drugi put će biti bolji. Izgubi Impe trofej zbog tebe. Ja kad igram sam, ja zabijam. Ja dobijam. Impe, pa gdje si ti odšao? Koga si ti odšao gore traži? Nema gore niđe nikog. Tako je bilo i malo prije. Evo, uzet ću ja, eto ljudi, vidite li vi. Što je bilo malo prije tako? Ajde, redno. Evo, ja ću uzeti ovog, hajde. Evo, moramo sad pobijeti, ljudi. Ovu pobjedimo i 100% otvaramo ove megaboksa. 2 megaboksa, evo to. 2 megaboksa, 2. Za sad, ako ljudi budu htjeli, znači 10 ide. Sljedeći video 10. U stvar vidit ćemo, da li će 5, da li će 10, sve je do vas, znači vi odlučujete. Ili će možda čak i 20 biti, tako da idemo full fokus. Dobro. To je to lagano, vidiš sad kako ćemo da pobjedimo, pa ti svjestan nisi. Ajde, ma nema šta ovo ćemo da pobjedimo, najlaganije ikad, tako da idemo sad i ove dvije kutice. Ajmo, od vam helpaj ovo, ja ne dijelam nikakav damage. Ajde, ba druž, da možeš ti tu sam, ja 2 kutije dok ti 5. Pa normalno kad si taj problem razumiješ. Od vamo, hop, evo ga, 1 hit. Hop, pozdrav, to je to, super, već 1 kill, evo ga ovdje odmah drugi lik. Op, to je to, pozdrav, to je to, super, bježi od mene, hoću da zaginem, vidiš ti šta. Pa healuj se, na moje to. De, baci to vam. Ma, bravo, ja mislim već kraj, Impe. Ja sam mislim već kraj, dobro. To je to, već smo sad u velikoj prednosti, imamo stvarno dosta gemova, mislim imali smo imalo prije, realno da smo možda malo smirenije odigrali. Pobjedili, ali ne vezi, dobro je, gdje su ljudi? Aj možda i njih preko zida ih samo udara i gotovo. Idemo, full fokus, dobro, nemoj ti zaginuti Impe, halo. Ništa se ne skiraj. Jet ljudi. Evo ga, tu je. Pozdrav, normalno. Ubio sam ga. Ja ga ubio budalo. Vidi stvarno ti ga ubio. Pa normalno da sam me, gdje je sad ova, jel ima išta goriva od ovo? Znači... Ja ne znam tačno gdje odu. Pa šta rade, bola, oni ako nemaju gemova, razumiješ, ti nešto ovo traži, šta, jedino čeka da me zduna ubije, ne konta. Evo ga, dobro. Ajde ubij ga. Ajde lagano, nemoj da moraj mi njega ja da ubijam. Ajde, to je to, taman obojicu ubij. Ajde. To, evo ga, op, ova ne znam gdje će, GG. Ljudi, pobjeda, lagana pobjeda. Znači super, odlično. A sad pošto smo pobijedli impe, idemo na otvaranje 2 mega boksa. Prvo ide ovaj jedan rare star drop iz kojeg sam dobio 50 coinsa, što je dobro, iskreno dobro, ja sam zadovoljan. E sad, je spreman impe? Idu 2 mega boksa. Znači ljudi, trenutak istine. Sad kupimo 2, vidiš popije 2. Nije to loše, nije to loše. Nije loše, znači idemo. Ajde, molim te nešto dobro. Molim te nešto dobro. Jeste spremni ljudi, idemo. 3, 4, sad. 8 stvari impe. 8 stvari. Buraz. Ajde, molim te sad. 2 gema. U mega boksu 4, sad 8. Ja pa jesi vidi ovo. 56 sad kojinca. 15 dingova. 11 power pojena. Dobro, moramo smirt, lupte, subscribe ljudi, upalite to zvonce obavezno. Znači, ako želite da vidite, možda prvo start. Impe! Colt, skin, dobro, smir se, sve u redu. I tu dobio muzikanta, onog sam dobio 3 stvari, impe, svijetle i ko semafor. Impe, šta je ovo? Šta je? Novi skin za Rika. Ljudi! Novi skin impe za Rika. Buraz, nije ti viđu ovaj skin. Evo, dobio sam pin. I opet pin. Ali dobro, vidi. Impe, sad ide drugi ovaj mega box. Znači idemo full focus, ja ne mogu da vjerim. Koji si skin dobio za Rika? Neki sa blingovima neki izgleda, da je baš neki izaznu. Ja, Impe, 3 star dobio sljedećeg mega boxa. Lažeš, 3 star. Halo, dobio 280 blingova. Nemoguće. 87 coinsa. Taštije 4 stvar sam dobio i dobio sam power poene. Dobro. U suštini, pazi, nije loše, ali ljudi, ima jedna caha koju ću vam upravo sad pokazati. Znači, sad ću da dobijem novog brodara. Na koji fazon? Znači, obratite pažnju, uzmimo ovo i ja već imam u Impe, ne mogu novog brodara dobiti još uvijek, ali tu je. Ništa se skirati, sad ću ga dobiti, sam da otvorim ovaj star drop ovdje koji imam. Uzmimo još ovih gemova, ljudi, i onda, evo ga, za 24 gema sam dobio novog brawlera, znači, pod imenom Doge. Znači, Doga, konačno i ja imam, to je to. Impe, pa sad ovo. Sljedećeg brawlera odključavam, znači, posljednjeg legendary, a to je Chester, ni manje, ni više. Tako da, ljudi... Srđa posljednjeg. Srđa, i ti odključavaš, što je to? Da vidim kojeg brawlera sam dobio. A, nije brawlera skin, joj, gledaj sad skin. A, dobio sam brawlera Doga, da znaš. A skin je gdje Rico, gdje je Rico? Halo? Ajde da vidimo. Garant sam prošao kraj Rika, bura. A, evo ga. A ja se snega. Dobro, gledaj ovo imp. Gledaj skina, koliko vrijedi ovaj skin? Skin se ne može kupiti. Daj, nemoj zezat da ne može. Boga mi ti kažem. Daj, nemoj zezat, bura. Ne može. Znači, ovo je baš neki jak skin. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Podsjetite Impetov kanal, pogledajte i kod njeg smo otvarali mega boksove, pogledajte šta je Impet dobio i to je to. Ajde, zdravo, boj.